Strateški projekt državna cesta D403, koja će povezivati zapadni dio Riječke luke i Riječku zaobilaznicu, je stopirana. Ponude za gradnju ceste neće biti otvorene 11. listopada, zbog žalbe riječke tvrtke Nekretnine Medulin na natječajnu dokumentaciju. S obzirom da je naručitelj zaprimio žalbu gospodarskog subjekta Nekretnina Medulin, sukladno zakonu o javnoj nabavi, naručitelj je objavio informaciju o izjavljenoj žalbi i zaustavio postupak javne nabave. Znači, postupak je zaustavljen do same odluke DKOM-a o žalbi, a nakon čega će naručitelj postupiti shodno odluci DKOM-a i nastaviti postupak te objaviti novi rok za dostavu ponuda. Tvrtka koja je podnijela žalbu Državnoj komisiji za kontrolu javne nabave je u stečaju, a vlasnica je Ruskinja. Procijenjena vrijednost gradnje ceste D403 je 461 milijun kuna. Ta cesta je jedan od brojnih projekata Lučke uprave Rijeka, koja za cilj ima veći razvoj Riječke luke. Danas je Lučka uprava Rijeka potpisala novi sporazum, onaj sa HŽ infrastrukturom. Radi se o revitalizaciji pruge Lupoglav-Raša, koja je trenutno zatvorena već dugi niz godina, dakle njezina obnova naravno košta velika sredstva, a ona bi bila najviše u funkciji Luke Bršica, dakle koja je pod upravljanjem Lučke uprave Rijeka. Ovdje se u biti radi o pripremnim aktivnostima, tek o formiranju radne grupe koja bi u biti vodila računa da se dođe do sredstava EU fondova kojima bi se mogla financirati u buduće ova infrastruktura u bazenu Raša. Ukupna vrijednost projekta koji bi trebali omogućiti procvat Riječke luke iznose 132 milijuna kuna, a dio ih Lučka uprava Rijeka provodi u suradnji sa HŽ infrastrukturom. Radi o dugogodišnjoj suradnji između Lučke uprave Rijeka i HŽ infrastrukture na projektima izgradnje infrastrukture na lučkom području, na kontejnerskom terminalu Brajdica, na Zagrebačkoj obali, ukupne vrijednosti skoro 70 milijuna eura. Najvažnija pruga za razvoj Riječke luke je ona nizinska, od Rijeke do Zagreba, o kojoj se priča već 10 godina. Kako bi se ukazalo na važnost razvoja željezničkog prometa, danas je održan drugi dan poslovnog foruma organizaciji HGK Županijske komore Rijeka, a sudionici su u panele i okrugle stolove imali u vlaku na relaciji Rijeka-Zagreb.